Dobrodošli u naš podcast. U našem podcastu Iz Santova do zvizda predstavljamo ljude koji inspiriraju svojim pričama, dokazajući da je sve moguće uz uloženu energiju, marljivost i neodustajanje. Karijere, priče, iskustva, životni putevi koji su započeli u malom selu, a vode iz Santova do zvizda. Ja sam Stipan Kovačev, pridružite se zamahu. Naš gost u današnjoj epizodi je Živko Mandić. Dobar dan naši gledatelji. U današnjoj emisiji želimo predstaviti Živka Mandića. Živko Mandić je jedan od najvažnijih istraživača i čuvara kulturne baštine podunavskih Hrvata u Mađarskoj, posebno santovačkih šokaca. Pitaćemo ga o njegovom stvaralaštvu, o radu, kako je proveo djetinjstvo u Santovu, te kako je bilo vratiti se ovamo. Živko, dobar dan i dobrodošao u našu emisiju. Hvala što ste došli. Za početak ja bih pročitao jedan dio iz knjižice pod naslovom Glasoviti Santovci, koju je izdala Državna udruga šokačkih Hrvata, pa na kraju vi samo nadopunite ako imate nešto uz to reći. Dakle, Živko Mandić, znanstvenik, jezikoslovac, istraživač kulturne baštine i mjesne povijesti santovačkih šokačkih Hrvata. Živko Mandić, jedan od najplodnijih istraživača kulturne baštine Hrvata u Mađarskoj, rođen je u šokačkoj hrvatskoj obitelji u Santovu. Hrvatsku srpsku osnovnu školu završio je u rodnome selu 1962. Maturirao u Hrvatsko-srpskoj gimnaziji u Budimpešti 1966. a diplomirao 1972. godine na Filozofskom fakultetu Sveučilišta Loranta Otvša u Budimpešti kao profesor hrvatskog, srpskoga, ruskoga i bugarskoga jezika. Na poticaj profesora Stjepana Velina već kao student počinje se baviti istraživačkim radom, proučavanjem arhivske građe, ali i sakupljačkom djelatnošću od 1973. do 1983. Predaje hrvatski i ruski jezik u osnovnoj školi u Mohaču. Pored toga bavi se sakupljanjem hrvatske onomastičke, toponomastičke građe u Baranjskoj i Bačkoj županiji, te zapisivanjem nadgrobnih spomenika. Surađuje u projektima za hrvatski dijalektološki i etnološki atlas od 1983. godine do svog umirovljenja. Radio je u Budimpeštanskom narodnom zavodu za udžbenike kao urednik hrvatskih, srpskih i slovenskih udžbenika. Redovito objavljuje svoja jezična, onomastična, etnološka, literarna, povijesna i druga istraživanja u Mađarskoj i Hrvatskoj. Redoviti je suradnik leksikona podunavskih Hrvata, Bunjevaca i Šokaca, koji izdaje Hrvatsko akademsko društvo u Subotici. Toliko sam našao i pročitao iz ove knjižice. Samo sad, ako vi imate nadopuniti nešto o svom radu. Ne, pa to je točno, dakle, tako je bilo. Samo radio sam u izdavačkom poduzeću za udžbenike od 1983. godine i uređivao te knjige što svi pročitao, dakle, to je sve u redu. Da. Pa sad onda o istraživanju, kako sam počeo i zašto sam počeo. Neki dan me moja unuka, najmanja, pita: Dida, kada si ti rođen? A ja joj rekao da, Janice mala, ja sam rođen u prvoj polovini prošloga stoljeća. A ona malo je iznenađeno pogledala i nakon duljeg razmišljanja je shvatila kada je taj Dida rođen. I na kraju bi kaže: Dida, ti si vrlo star. Rekla je istinu, naravno. To govorim zato da se zna da sam ja živio i ono meni najljepše doba, kada je naš šokački hrvatski živalj bio jako svjestan, rodoljublje je bilo na velikoj zavidnoj razini. Doduše, mnogo se radilo, ali narod je uvijek imao vremena, odvojiti vremena za divane, na prela su išli su u mobu, zajednički su brali, recimo, grožđe i tako dalje. I ondje gdje su se okupili ljudi, uvijek je
bilo veselo i uvijek se iznašao neki čovjek, neki pojedinac nadareni koji je znao neku pripovjetku, reći neku pjesmu ili bilo koju umotvorinu. I tu treba da spomenem Stjepana Velina, našega profesora, a mojega ujaka zapravo, koji je nama već u 6. razredu govorio koliko su važne naše vrednote, ta naša baština, da su sastavni dio naše kulture i to svakako treba spasiti. I već onda nam je on zadao neke manje zadatke da zapišemo nešto i da se to sačuva. Bilo je to 1962. godine. I naglasio je, što sam upamtio jako, da ono što se ne zapiše, to kao da nije bilo. To će ići u zaborav, sa starim ljudima će leći u grob, zato treba sve zapisati što smatrate vrijednim. A drugi poticaj za sakupljanje je bila moja stara, koja se ovdje vidi na naslovnici. Ona jednom kad je slušala Pečuški radio i tamo je netko čitao, ne pjevao, nego čitao dugu pjesmu epsku. I kad je to ona poslušala, kaže, što je moja baka Luca se zvala, što je moja baka Luca mnogo lipi pisama znala. Onaki dugački, kaže, pa bude i tužna. Pa mi plačemo oko nje. To su bile takozvane balade. A ja odmah pitam caru, a jeste vi to zapisali? Ma kakvi, nije ona ni mislila da će to ona zapisati. Dakle, nitko nije zapisivao te vrednote, to se davalo s usta na usta. I mnogo što su upamtili. I mogu reći da je Santovo izvanredno selo i svaki Santovac mora biti ponosan na svoje selo, jer takvih dragulja naše kulture valjda nigdje i nema. Jer tu se okupilo jako mnogo vrednota usmenoga blaga, počet ću sa pripovjetkama. Srećom, rodio sam se u takvoj obitelji gdje je pripovjetka bila svagdanja. Moja mama je znala 10 pripovjedaka, a baka još više. I onda i druge tetke sam ispitivao i tako sam počeo skupljati pripovjetke. Naravno, olovkom i sve pisao. I to se nakupilo jako mnogo pripovjedaka u Santovu, tako nešto 64 sam onda skupio u ono doba, a u drugom razdoblju, već kad sam bio u Mohaču, onda sam, kad god sam došao u Santovu, nastavio sam pripovjetke skupljati, onda sam još 105 pripovjedaka skupio. Dakle, tu umalo 200 pripovjedaka imaju Santovci. Dakle, čitava knjiga ima samo iz Santova pripovjedaka. A nisam se zadržao samo na Santovo, pogotovo kad sam bio u Mohaču, onda sam ja nastavio kod šokačkih Hrvata. Dakle, od Santova, u Bačkoj je jedino selo Šokačko-Santovo, ali u Baranji imaju još 17. Dakle, sve tamo do Pečuha, tamo je Kozar, pa onda pokraj Drave imamo 2-3 sela Šokačka. To sam sve obišao, obično biciklom, i skupljao tu građu. To je ležalo u fioci dosta godina, jer onda još nismo mogli izdavati knjige tako bez dozvole. I došlo je vrijeme kad je Ministarstvo prosvjete reklo da sad narodnostne skupine koje žive u Mađarskoj mogu svaka izdati svoje pučke narodne pripovjetke. I tako je meni Savez javio, a u Savezu je bio generalni sekretar moj brat Marin. On je znao da sam se ja godinama bavio narodnim pripovjetkama, pa mi je poručio da pošaljem tu građu, pa će izdati. I ja sam redom slao kako sam tipkao, jer prvo sam olovkom bilježio, onda to je trebalo pisaćim strojem prepisati i ja sam uvijek slao njemu postupno. I jednom on kaže, dosta je već, toliko, ne treba više, jer ima 12 araka, to je dosta za knjigu. I ta se knjiga objavila
točno i ne znam, tamo negdje 70. godina, Latice Ivančice, 84. godine se objavila. A da idemo dalje, ja sam uzgred mnogo što skupljam. Dakle, nisam se opredijelio samo na pripovjetke, nego i narodne pjesme, zagonetke, pitalice i tako dalje. Pa, kad su Bunjevci slavili 300. obljetnicu do selidbe, to je tamo 87. bilo, onda je Savez odlučio da ćemo tu obljetnicu uljepšati jednom knjigom, da objavimo jednu knjigu o Bunjevcima. I onda su nas pozvali, nas 8, da svatko kaže svoju temu, nek obradi, pa ćemo to staviti u knjigu. Međutim, to nije išlo tako glatko, na kraju nitko nije htio pisati o tome. Ja sam htio o bunjevačkom jeziku ili nešto o nošnji, međutim, rekli su mi da važnije bi bilo da toponomastiku, to jest onomastiku da skupim bunjevačku, znači imena, prezimena. I tako su me povjerili sa tom zadaćom da objavim knjigu o bunjevačkim prezimenima. To je povijesna antroponimija i toponimija bunjevačkih Hrvata. To se 87. objavilo, da. Pa to je bio jako velik posao, jer trebalo je obići sva ta bunjevačka sela, a nije malo tih sela, i tamo na plebanijama zamoliti da ti dadu matične knjige i to sve proučiti. Ali je uspjelo. 4 godine sam sigurno na tome radio i to je 84. objavljeno. Dakle, mogu reći da je ne samo Santovo, nego naša Bačka jedna prava riznica narodnih umotvorina. A Santovo tu prednjači, dakako. Pa onda skupljao sam i narodne pjesme. One koje se ne pjevaju, samo se kazivaju. Nekada takvih je bilo više. I to balada, i epskih pjesama, lirskih pjesama. I to sve se rimuje, dakle, prekrasna građa. To sam skupio također za jednu knjigu. Dakle, toliko ima tih pjesama u Santovu da mogu čitavu knjigu objaviti. A to ne samo Bećarci, nego... Jo, da, ne, Bećarci to je druga tema. Aha, evo je pismu piva Prilipa divojka. To je 12. godine mi izišlo. To smo predstavili. Dakle, kad se knjiga objavila, ako je Kroatika objavila, onda je knjigu trebalo predstaviti na više mjesta, tako da sam je u Baji predstavljao, u Pečuhu, u Zagrebu, u Osijeku i tako dalje. Dakle, saznalo se za to. Drugo veće dijelo sam izdao već onda kad sam radio u poduzeću za izdavanje udžbenika, a to je, naslov je Riječ Hrvatska. To je slikovnica za učenje hrvatskog jezika. Dakle, objavili smo neke riječi osnovnog jezika, a tamo je bila i slika. Dakle, učenik je bolje mogao usvojiti ako i vidi to što čita. Da onda to je za osnovnoškolce. Za osnovne školce. I to je vrlo omiljena knjiga, jer čujem da još i dan danas se to naručuje, škole to naručuju. A to je bilo 96. kad sam izdao tu knjigu. Platio sam se iz skupljanja bećaraca, jer bilo koga sam pitao, znao je reći nekoliko bećaraca. Pa zašto ne bismo skupili to da bude na papiru, da se ne zaboravi. I tako sam ja obišao opet po nekoliko puta selo i sve starije ljude sam pitao za bećarce i mnogi su mi znali reći. Najviše oni koji su rođeni tamo od 1875. jer i takvih je bilo onda još, i tamo do 925. recimo. Taj naraštaj je bio najbolji kazivači su bili, ti su puni znanja bili. Ima i interesantnih bećaraca, veselih. Ima vrlo mnogo zanimljivih. To trebalo je klasificirati po temama. I ta knjiga je predstavljena u Slavonskom Brodu s velikim uspjehom, zatim u Zagrebu, a i u Mađarskoj sam ja to predstavljao, u Mohaču znam da jesam. Dakle, to je bilo kod tih bećaraca i pripovjedaka moram spomenuti moju najbolju kazivačicu, a to je bila Snažanica Jozić.
vrlo stara žena, rođena 1889. Ona je bila prijateljica moje bake, pa je često dolazila k nama i ja se onda stavim u kut i samo slušam i bilježim. Jednom mi je ispripovjedala jednu pripovjetku, baš onako pravu pripovjetku gdje su i vile i aždalje i zmajevi i svašta. I onda na rastanku kaže, dođi ti sutra pa ću ja tebe kazati onako slično, isto to. Kazati slično, to znači rimovati. I gle čuda, ja kad sam otišao, ona je istu temu rekla u stihovima, tako da su se redovi rimovali. Svugdje 10 slogova, cezura i sve. Dakle, jedna prava pravcata kasivačica. A bilo je još mnogo, sve sam imenom ovjekovječio u tim knjigama. Dakle, te knjige, iako možda naši već starih nema, ali knjižnice čuvaju. U svim većim knjižnicama te se knjige čuvaju i kroz 100 godina će ljudi znati što je Santo i što je tamo bilo, što se izdavalo. Čitam to da riječnik govora santovačkih Hrvata. Da. To mi je interesantno baš zbog toga što naš šokački jezik već rijetko pričaju u selu, pogotovo mlađi naraštaj, čak ni ja ne znam normalno. I to mi je žao što nisam onda naučio kod bake i dide. Da. Šta mislite ovo, šta bi trebalo raditi da taj šokački govor još ostane živ? Vidim da mladi roditelji u Santovu ne predaju jezik. Iako je miješan brak, onaj koji je Hrvat, taj neće predati jezik djetetu. Vrlo rijetko. I djeca obično ne znaju da naš dijalekt. I tako se lijepo gubi, sve suši i nestaje. Dakle, u dogledno vrijeme u Santovu Hrvata bit će možda 10 koji će znati hrvatski jezik. Više ne mislim da će biti. A što se tiče jezika, srećom ja sam već shvatio za gimnazijski dana da naš šokački dijalekt se gubi polako. Jer kad sam pitao dadu nešto za neku stvar, kako to se kaže, jer ja nisam znao, rekao pitaću dadu, on kaže i ti pitaj staru. Dakle, ni on već nije znao neke riječi. Jeli? I tu sam shvatio da ovi stari znaju 100%, naši roditelji već tamo 60%, a mi možda 20%. A mi nismo mladi. Jeli? To sam počeo bilježiti još u gimnaziji, a u Santovu nije bila kuća gdje nisam ja otišao i pisao te riječi santovačke. I skupilo se jako mnogo, a toliko debela bi bila knjiga da možda ne bi stalo, ona bi se mogla izdati, nego su rekli bolje samo one riječi nek ostanu koji su manje poznate. Dakle, ja sam tamo i upisao i soba, i kuća, i sve, ulica ili sokak. Dakle, te riječi sam izdao i to mi je jako drago, jer sam time spasio naš dijalekt. Dakle, ne možeš makar kako izdati riječnik. Dakle, tu treba dati prvu riječ, naglasak bilježiti. Naš je naglasak jako lijep, 5 naglasaka imamo. Dakle, i kroz 100 godina ako netko to uzme u ruke i zna čitati naglaske, onda će točno znati kako smo mi to izgovarali. I onda treba kakvog je roda, ili to imenica, ili glagol, ili prilog i tako dalje. I onda dati jednu kratku rečenicu gdje je ta riječ u toj rečenici. Dakle, to je jako, mislim, 22.000 riječi ima takvih u toj knjizi. Velike posao bilo to, ali drago mi je jer knjiga je već na mnogim mjestima. U Budimpešti svakako, u državnoj knjižnici, tamo svakako mora biti, u Zagrebačkoj također, a i ovdje u Slavoniji, u Osijeku, u Županji sam čuo da ima, pa onda u Požegi, tamo ima i u nekom selu ima knjižnica koja skuplja knjige bećaraca. I tamo sam pisao i kažu imaju moju knjigu, dobili su nekoga. Dakle, vrijedno je bilo izdati, a naslov je isto lijep, Šokica sam i bit ću do vika. To je naslov te knjige bećaraca. 2009. sam izdao to. Da.
nisam zaboravio ni na one najmanje naše umne vrijednosti, kao što su poslovice, zagonetke, prispodobe. I to sam skupljao i na tu temu je objavljena knjiga ovdje u Santovu i sve je santovačko. To je, kaže, bila Biser po biser ogrlica. To je 2013. je objavljena. Koju knjigu smatrate najvećim uspjehom? Pa svakako taj rječnik, jer tu sam uložio jako mnogo truda, sigurno 10-12 godina samo sam se time bavio i jako sam radostan što je u lijepom izdanju, to je Pečuh izdao, kod Stjepana Blažetina, jako lijep, to sam predstavljao. Odmah su nas pozvali u Zagreb, tamo smo predstavili u Budimpešti, Pečuhu, u Subotici, Osijeku sam nedavno predstavio tu knjigu. Dakle, imala je uspjeh, veliki uspjeh, a drago mi je što sam sačuvao šokački jezik. Jer ljudi će nestati, neće ni znati kakvim smo dijalektom govorili. Tako recimo, kada odeš u Šikošt, to je hrvatski Čikuzda, to je bilo hrvatsko selo. Danas nitko ne zna da su to Hrvati bili, ne znamo ni kako su govorili. To nisam ni ja znao, da je Šikoš bio. Da. Pa i onaj Čonadi, tamo je bilo Hrvata. Pa na Fancag je mnogo, to je Bojo Sentištvar. Da. Kad se gradila tamošnja crkva 804. godine, onda je bilo 5 mađarskih kuća, a ostali svi Hrvati, Bunjevci su oni. Velika mi je radost bila što sam spasio i književnu ostavštinu našega Miše Jelića, koji se rodio ovdje u Tatra ulici, to mi zovemo Tri puka. Mišo Jelić, on je bio odvjetnik. I mogu reći da Santovo je iznjedrilo jako mnogo rodoljuba. Ali Mišo Jelić je bio, po mome mišljenju, najveći. On je jako mnogo činio za Bačke, ne samo za Santovo, nego i za bunjevačke Hrvate, budući da nije ni bio oženjen, sav novac se upotrijebio na pomaganje sirotinje i on je vodio te kazališne družine, organizirao, pripremao, uvijek je trebala dozvola da se to preradi. On je to sve ishodio, bio je odvjetnik, znao je te paragrafe i on je jako mnogo pomogao, a budući da je bio i veliki Hrvat, njega su uhitili, isprebijali jako i bacili u zatvor i tamo je on i preminuo uskoro. Dakle, on je i naš mučenik. A on je u slobodno vrijeme pisao i pjesme i prozu. Ja sam od njega nisam ni poznavao, tog Mišu Jelića, nego od njegovih prijatelja sam čuo što je on pisao. I on je tamo kod Šugavice stanovao u nekoj drvenoj kući i kada su njega uhitili, policajci odveli u zatvor, onda tamo neki dječurlija su se igrali, su zapalili kuću i sve izgorilo. Dakle, vjerojatno i tamo i nestalo mnogo tih njegovih dijela. Ja sam uspio spasiti za jednu knjigu i pjesama i proze i to se objavilo i to mi je vrlo drago što sam Mišu Jelića, tako zvano, spasio od zaborava. Možemo pričati malo o povijesti Santova. Imam jako omiljenu knjigu, naslov je Na izvoru bistrom. Tu sam proučio sve matične knjige santovačke na plebaniji sve. I obradio sam ih na taj način da sam svaku osobu koja se rodila u Santovu pratio do kraja života. Onda rijetko ko nije išao iz sela. Ko je rođen u Santovu, taj i tu i umro, obično 90% sigurno. I shvatio sam to da su naša prezimena se mijenjala. Jer više povjesničara je pisalo o Santovu, recimo 715. Kaže u Santovu ima 15 kuća, to su im prezimena. I onda dođe neki drugi 730. pa kaže oni su otišli, odselili su se, jer sad su uvijek druga prezimena.
Ali to nije tako bilo, nego narod je isti, nego su se prezimena mijenjala. Dakle, od oca je dobio prezime. Ako je otac bio Marin, onda je Marinković postao, recimo samo. Da. Mi smo imali više prezimena. Mi smo bili Stipetini, isprva tamo 620. godina, i onda poslije Šimunkovići, jer imali su Šimuna, sina, i onda Svrakići, i naša Amanda je rođena, od koje smo dobili prezime, 1693. Ona se udala za Antuna Svrakića, imali su 3 sina, i taj Antun Svrakić je u mladosti, u 32 godine umro. I onda selo je zvalo, čiji si ti, pa Mandin, Mandin. I tako su ostali Mandići. Da. I danas smo Mandići, sve nas je manje, nažalost. Dakle, to sam stavio u tu knjigu i svaku familiju sam probao obraditi na taj način, od kad se prvi put javlja, koja su im prezimena se mijenjala sve do danas. Možda su neke obitelji izumrle, ali sve su u toj knjizi. Dakle, svaki naš santovac kad otvori tu knjigu može vidjeti sve o svojim precima, sve najvažnije. Mogu ja to da naći u knjigi? Pa svakako, ali to je dosta davno. Tu ne znam da li će se moći naručiti u Budimpešti. Kečkemetska knjižnica je objavila da treba skupiti mikrotoponime, to znači one mala imena, svaka ulica kako se zvala. Ne ovo službeno da Košulico, nego kako je narod zvao. I u poljima kakva imena ima. Jer kod nas svaki dio polja ima svoje ime, hrvatsko ime. I to sam skupio, 350 takvih imena. Mnogo takvih imena ima, polja, livada, ko sad Galvača, to i vi znate još, ne? Pa da. Da. Ali mlađi već ne znaju. Ili ona lijepa ulica Šlavonica. I to već mladi, čuo sam da Grobljanski sokak. To znaju jer to na mađarski isto se naziva. Da. A ni ja ne znam više sokaka kako se nazivali na šokačkom. Svaki sokak je imao svoj naziv i onda što je isto zanimljivo, nadimke sam u istu knjigu stavio, kako su zvali, kako su rugali, ali obično nisu se ljudi srdili. Tako i narod ih je prozvao, Valjuškini recimo, i da. To nisu oni krivi. Pa nisu oni krivi. Pošto sam ja Dangubin. Da. A mi smo Mišetini. Ali radim ponosno. Pa da. Izrimadljivo. Da, mi smo imali Mišetu, to je Mišo, Mišeta su ga zvali, pa smo ostali Mišetini. Dakle, svatko je primio. Čak stariji ljudi nisu znali ni prezimena, nego nadimak. Tako da prezime je trebalo samo onda kad umre čovjek, da bude na križu, kako se priziva, ili ako ide u vojsku, mladići, onda treba prezime, inače su nadimak upotrebljavali sve. Da. I vrlo zanimljivo. To treba obraditi, objasniti, dakle nije mali posao, ali sad je ujedno u toj knjizi. A ujedno sam objavio i ova susjedna sela, jer Santovačka župa je pokrivala i Bereg i Kolut. Ti su ovamo dolazili. Kad je neko se rodio u Kolutu, taj je morao doći ovamo javiti, krstiti dijete. I te sam podatke, što su mi bili dostupni, to sam naravno stavio u tu knjigu da bude i to spašeno. I onda o povijesti, pa jedna velika strast mi je i žalim što nisam otišao za povjesničara, jer trebalo bi znati bolje latinski i njemački. I to mi je dosta falilo, ali pomagali su mi neki prijatelji prevesti stvari. Dakle, obilazio sam arhive, Leviltar, i u Budimpešti, i u Kalači, i naravno u Pečuhu i tako dalje. I sve podatke o našoj prošlosti sam pokupio. I to je objavljeno u ovoj knjizi. Nisam htio biti neskroman da objavim povijest Santova, nego sam samo
onako skromno crtice iz povijesti sela Santovo, ali tu je sve i sva što se zbilo nekada davno. I treba reći to da naše Santovo je već stoljećima hrvatsko, a prvi spomen Santova je 1309. Onda se prvi put spominje u pismu Santo, dakle mađarska riječ. Ako gledamo monografiju Bačke županije i leksikone neki, svi tvrde i mnogi tako znaju da naše selo već 1000. godine za vrijeme Svetog Stjepana je postojalo. Međutim, ne. Novi podaci kažu da 309. Jer to je bila zbrka zato jer u onoj velikoj Mađarskoj bilo je 37 naziva sa Santo. I onda se to, ne znaš koja je Santo. U našoj županiji 3 Santova je bila. Dakle, naše selo su često pisali dokumenti i Turci da se srednje Santovo. A gornje Santovo je tamo kod Čikuzde bilo, mi smo srednje, a kod Sombora ima i također jedno Santovo. Samo ono zovu Santova, ženski rod. A Hrvati su došli, to ne ja kažem, nego mađarski povjesničari, i to čuveni povjesničari, da 1516. godine u Santovu žive Hrvati katoličke vjere koji porez plaćaju kalačkom biskupu. Dakle, to je 100% da su naš živalje bio. No sad, dokle su ti prvi Hrvati živjeli u Santovu, to se ne zna, jer onda su se vodili ratovi, Turci su nadirali na sjever, mnogo ljudi je sigurno razbježalo se. Prije Mohačke bitke selo je već hrvatsko. A još jedan podatak imamo 1643. godine i onda jedan putopisac koji je išao od sela do sela s nekim zadatkom i on kaže u Santovu žive Hrvati, svećenik im je bosanski fratar. A još nekih podataka imamo iz tih godina iz 17. stoljeća, 1649. godine Santovo je posjetio biskup Marin Ibrišimović. I tu je krizmao jako mnogo naroda. I zato u Santovu, jer nigdje nije bilo crkve, samo u Santovu, ni u Somboru nije bilo crkve, ni u Kolutu, nigdje, ni u Gari nije bilo crkve, jer Turci baš to nisu dopuštavali. I taj narod se sjatio u Santovo i on je krizmao 1010 stanovnika, je krizmao taj biskup Marin Ibrišimović, dakle bilo je tu podosta Hrvata. To je velik broj onomad, jer recimo ako gledamo Bereg, u ono vrijeme imalo 20 kuća, Kolud 10 kuća, Sombor 40, a kod nas je bilo nekih 550 kuća. Sad možda to je pogreška, ali to je jako mnogo. I onda iza tog biskupa je došao drugi iz Požege biskup Benković, da, on se zvao Benković, on je redovito dolazio u Santovo, jer često je svećenik morao se obući u trgovca, recimo, i konjem jahati da ga Turci ne zaustave, jer nisu baš voljeli svećenike Turci. 649. piše da naša crkva je od zemljanih zidova i pokrivena je trskom. Nema tornja, jer to Turci nisu dopuštavali, ni križ nigdje, ili to nisu voljeli. Ali narod je bio toliko, kaže, brojan, da samo 1/6 je mogla stati u crkvu. Dakle, bilo ih je onda u Santovu dosta. A zatim je bila jedna selo iz Bosne, kad su počeli istrebljavati, dakle, katolike i pravoslavce, onda iz Bosne, iz okolice Olova, je došla jedna skupina i u Santovo. To je 1697. godine bilo. Što je najvažnije, da ti Franjevci su počeli voditi matične knjige. I nema u Bačkoj županiji stariji matičnih knjiga nego Santovačke.
naše počinju 1691. Onda je Franjevac već zapisivao ko se rodio, ko je se vjenčao, ko je umro. Dakle, to je jako dobro i vidimo svi su Hrvati. Svi. Dakle, nema drugih ljudi u Santovu. I tako onda popisa ima i dalje 1715. 25. sve je hrvatsko. Mađari se ovdje javljaju u krajem toga stoljeća, tamo 1780. godine se prvi put javljaju Mađari u selu, jer su onda počeli isušivati močvare. I tu zemlju su preorali, koja je isušena, i nasip su napravili na Dunavu, tako da je bilo mnogo naprodaj zemlje. I sa svih strana države su dolazili. Jedno 60-ak Mađara je bilo onda, a Hrvata je bila 1700, dakle velika razlika. I ti svi Mađari koji su došli, njihova djeca su točno naučili šokački, dakle zajednički jezik je bio šokački. U školi samo mađarski je bilo slobodno govoriti. Ako kažeš koju našu riječ, onda učitelj udari po glavi ili prstima. A na dvorištu, kada svi smo šokački divani. Mađarice su znale naš dijalekt. Da. To je bilo dobro i za njih, pošto pričaju dva jezika. Moje bake su vrlo loše znale mađarski. Vrlo loše. Bilo i takvih ljudi koji su već rođeni u Santovu, a nisu znali mađarski. Kako ne bi. To ne mogu sad ni zamisliti da tako nešto. Da, sad je drugo stanje. Naš podcast kao uvijek snimamo u zgradi Državne udruge šokačkih Hrvata, to jest bila stara seoska kuća. Zgrada je stara već više od 300 godina. Pa malo o zgradi, malo o tome. Bi rekli nekoliko reći. Da. U 18. stoljeću Santovo je sasvim drugačije izgledalo. Bilo je 55 kuća, i to Bodoljak, Betlem, ta ona ulica, proljetna ulica, i taj Gabor Aron, taj šor, nekoliko kuća. To je bilo, 55 kuća je bilo svega. To je 727. godine. Oko crkve i pred crkvom je bilo groblje, sve tamo do kraja gdje je bila Fontanjikina gostionica. To je bilo groblje. A ostalo su bili pašnjaci, obično ovdje gdje je sad ta zgrada, tu kaže zapisnik da je bio veliki obor, znači obor to je tamo gdje se krave zatvore, obor, i tamo niže veliki tor, tamo su ovce. Dakle, to je bila livada i tamo su ovce i krave čuvali. Stanovništvo se bavilo uglavnom ribolovstvom. Sad gdje je recimo Prnjavor, to je Dožovco, tamo je bila crkvena zemlja. Sama riječ Prnjavor, to znači crkvena zemlja. A ovaj kraj, tu gdje je pravoslavna crkva pa odi ulica, tamo nije bilo kuća. Isprvo su se gradile kuće pokraj vode. I tako redom Gabor Aron, onda su prešli tamo gdje je Kifla, takozvana, Kidjovco, a ovdje malo je bilo zgrada. Sasvim je drugčije bilo stanje u selu. Ovdje, kako sam rekao, je pašnjak bio i 1800. godina su Santovo odredili za središte Kotara, Jaraš, Köspond. I tom Kotaru je pripadalo 13 naselja. Čak i Janošholm je ovamo pripadalo, Jankovac. I onda je trebalo i sagraditi kuću za Kotarskoga suda. To je sud bio ovdje. Tu je bio i zatvor, a pokraj te je bila manja zgrada gdje je bila gostionica, a i dio gdje su ostavili konje, recimo u štali. Dakle, neki su dolazili fijakerima, neki ili zaprežnim kolima, dakle i te su mogli tamo ostaviti, a i mogli su i prenoćiti ovdje putnici. A ovo je bila glavna zgrada, 682. je građena. Nakon godinu dana već se bilježi ovdje na mapi ta zgrada da je postojala. To je dugo bila stara seoska kuća, sve do 850. godina. Onda su je prodali,
pa su razne obitelji bogatije živjele ovdje. Najduže živio ovdje neki Mika Dugalin. On je tu kupio kuću i ovdje su stanovali. Onda poslije je postala seoska kuća, seoski centar. Dugo godina je prazna bila ta kuća, pa smo trčkarali po tim velikim sobama, po tavanu, po podrumu i tako dalje. Prvu televiziju gledali. Zadruga je tu bila, Leninova zadruga se zvala. Televizor su kupili i ovdje se sjatilo mnogo ljudi, po klupama smo sjedili i uživali u televiziji. To je bio čudo neviđeno na televiziji. Znam kad je predsjednik sela, onaj Stipa Gorjanac je bio predsjednik, kad je rekao sad već 11 televizora ima u selu. Jel? To je bilo tamo mnogo kasnije. Dakle, toliko o toj kući. Vidi se da je to jako stara, zidovi su onako... Dosta debele. Baš debele, da, široki, da. I onda je kupio naš Surčik, Jopa Surčik je, da, umjetnik, slikar je kupio, da. Naša udruga je kupila od njega, da. Da. Sad to služi kao društveni prostor za naše priredbe. Da. I kao seoska kuća isto to. Da. Zašto su, na primjer, Šokci prešli u pravoslavnu vjeru? Da. Mađarske vlasti, državne vlasti, a u sprezi s njima i Mađarska katolička crkva, gdje je prednjačila Kalačka biskupija, sve su činili zato da nas pomažare. To je onda nastalo kad je bio popis stanovništva sredinom 19. stoljeća i ispostavilo se da Mađara ima mnogo manje nego što su mislili. Neki 39%, a ostali su narodnosti, Nijemci, Rumunji, Srbi, Hrvati i tako dalje. I onda je državni centar odlučio da treba pomađarivati ove narodnostne skupine. I tako je i kalački biskup vrlo bio drzak i pošto poto je htio pomađariti santovačke Hrvate. Redom su oduzimali od nas sve moguće. Recimo, dotle je bila nastava u školama hrvatska. Onda su ukinuli, ostala je mađarska nastava u školi. I to onda kad još gotovo nitko nije znao mađarski u selu. A morali su u školi učiti na mađarskom jeziku. Onda u crkvi stalno su oduzimali neke obrede i davali Mađarima. Iako Mađara nije bilo ni četvrtina, oni su dobili polovicu svih crkvenih obreda. I narod se naravno bunio. Mi smo gradili crkvu, kaže, 1762. Mi smo gradili crkvu, neka Mađari grade svoju ako žele mise. Naši nisu znali mađarski. Ali to nije moglo. Uvijek je Kalačka crkva, biskupija bila jača od naroda i polako se pomađarivalo. Takvog svećenika su imenovali u Santovo, koji je napisao biskupu da jedina mi je želja da ove Šokce što prije pomađarim. Imam to pismo, čitao sam. I sve manje i manje su prava imali Hrvati. I biskup je vidio da tu su već velike bune u Santovu i zato je odlučio da će osobno doći u Santovo, stišati tu bunu. I doista naši su ga dočekali lijepo na Dautovačkoj granici, ali nisam rekao da naši su rekli da dotle neće stupiti u katoličku crkvu dok im se stara prava ne vrate. I 2 godine nitko od naših Hrvata nije prešao prag crkve. Došao je biskup, krenuo je u crkvu i kad se obazro, vidi narod ne dolazi za njimi. Onda se vratio na prag i vrlo srdito ih je i grdio. A njegov zamjenik je bio s njim i kaže šta se toliko držite tog vašeg nikakvog šokačkog jezika i tako ćete se morat pomađariti. No, to je bilo ulje na vatru. I onda naše žene su pobacale molitvenike na biskupa, oče naše, i razišli su se. Onda su odlučili da u katoličku crkvu neće ulaziti.
jer nemamo svoja prava. Međuvremeno dolazili su neki srpski odvjetnici i svećenici i nagovarati ljude da ajte u našu vjeru, jer jezik je gotovo isti, pa ćete biti odvojeni od Mađara. Tu treba reći da bilo je 3 osobe, vrlo negativne osobe, šokačke. Jedan je Prodan Jakob, on je bio vođa, koji je opstavio i obitelj i lumpovao po Somboru, zadužio se i tako dalje. Onda su mu rekli, ne moraš platiti dugove ako nagovoriš svoje suseljane da prijeđu u pravoslavlje. To su mu Srbi govorili. I onda je jedan od tih skupljao potpise da sad ćemo pisati u Vatikanu. Da što je tu i da Vatikan pomogne. Međutim, taj popis nije poslao u Vatikan, nego Bajskom Solgabirovu, glavnom sucu, da dolje potpisani istupamo iz katoličke vjere. A to naš narod nije ni znao. I onda došlo je pismo, da dobro, onda vi odlazite. I sad kaže, što ćemo? Nismo nigdje. Nismo ni u pravoslavnoj, nismo ni u katoličkoj. A Srbi su dolazili nagovarati. I onda su odlučili da će prijeći u pravoslavnu vjeru. To je bilo 1899. 12. ožujka, dakle marta mjeseca. Onda se tu priredilo takozvano prekrštavanje. I tamo je taj njihov biskup Kupusarević govorio, pozdravljam vas u vašoj bivšoj vjeri. A to prekrštavanje dosta je grubo izgledalo. U prvom redu cijel dan je kiša padala i tu na otvorenom prostoru, nije bilo zgrade, onda gdje je pravoslavna crkva, tamo je narod čekao, kisnio i ograđeno je bilo jedno mjesto sa jedecima, užetom i tamo su utjerali 100 osoba i nisu najedanput za 10 sekundi prekrstili u pravoslavnu vjeru. Jer ono sljedećih 800 nekoliko ih prešlo onda. I narod se vrlo razočarao. Kad su vidjeli, jel te svećenike, oni sasvim drugčije odijelo imaju i nisu to očekivali da će biti. A za to prekrštavanje došli su i somborski svirači, zasvirali zaboravi da si šokac bio, da si s majkom šokački govorio. I to su svirali sve do prljavora i narod je vidio da to je laž, to se desilo. I moji preci su mi govorili, koji su baš bili tamo, prabake, razboljeli su se od jada, od jida velikoga. A katolička crkva je pak htjela prkositi njima i odmah se 100-tinjak ljudi pojavilo na plebani kod župnika. Onda je bio Carev, župnik se zove Carev. Tražili su od njega da bi se vratili, a on je rekao ne može, Kalačka ne pušta. Vi ste ostavili katoličku vjeru, zato sad čekajte. I trebalo je 2 tjedna čekati, dovesti 2 svjedoka. Dakle, čitava tortura je bila da možeš se vratiti u katoličku vjeru. Neki su odlazili u Bereg onda na misu, ali uglavnom su išli na Vodicu i po kućama su se molili i tako dalje. A kad su dopustili, kad je Kalača dopustila da sad ko želi može se vratiti, jer za Kalaču je bila to velika sramota za biskupiju, jer se to pisalo na svim novinama da što je u Santovu. Pravoslavnoj crkvi ostalo 350. Ostali su prešli ovamo natrag u katoličku vjeru. Jedan moj rođak koji je također prešao, Ivan Mandić, pivamo, kaže, i mi smo šokci, pivaju. A dođe, kaže, pravoslavni svećenik, kaže, momci, to više da niste izustili. Vi niste šokci, vi ne možete to pjevati. Pa kaže i on, pa ja sam šokac, pa šta? Nisi šokac, to zaboravi. No kaže, ako tako kažete da nisam šokac, i bili su u pravoslavnoj, ali nisu htjeli. I
kaže ja prelazim natrag u katoličku. Tako je taj naš Ivan sa obitelji i prešao. A pravoslavna crkva je doista pomagala vrlo te ljude. Dakle, školu su im sagradili i crkvu. 1900. godine oni imaju svoju crkvu i vodila ih je na izlete. Išli su samostane gledati crkve pravoslavne i tako dalje. A kad su naši prešli, vratili se, tako reći, u katoličku, ni njima nije bilo baš najbolje jer mađarizacija je nastavljena. I to punom parom. Poslije Prvog svjetskog rata, onda srbijanska vojska je prodrla sve do Baje, iznad Baje. Onda su Hrvati imali dosta velikog prava. Dakle, osnovali su školu, posebnu hrvatsku školu. I dotle su išli u mađarsku školu naši. A pa onda 3 godine je bila tu srpska vojska. Onda su Hrvati imali svoju školu. Pisalo je Hrvatska osnovna škola. Kad su se morali povući, onda su došli mađarske vlasti i veliku mađarizaciju su počeli ovdje silovito. U školi pogotovo, tamo su časne sestre predavale. Mama je moja bila ovako prava velika šokica, a ta Duvna, takozvana časna sestra, je naredila da bit će neko slavlje i ti ćeš recitirati Mojor Vojok, to je naslov. I ona je morala na bini to odrecitirati. Da baka nije ni išla i pogledati. Eto tako, ukratko toliko. Prošli put je bio naš gost dr. Matija Gorjanac, a on je postavio sljedeće pitanje za vas, tako da nije znao da ćete vi doći. Da. Dakle, on je postavio pitanje da li se planirate vratiti u Santovu? Jer Santovo je središte svijeta, zašto ne bi dolazio, ja? Mi obično 7 mjeseci provedemo ovdje u Santovu, inače smo u Budimpešti. Kad su hladni dani, onda smo tamo gdje ima centralno grijanje, a čim se malo razvedri, otopli vrijeme, onda pakiramo i kući u Santovo. Da, u garažu stanujemo. To je bakina kuća bila, a imao sam i kuću, naša Mandićeva kuća je prodana. Dakle, ovamo u garažu volimo doći, to je valjda najmirniji sokak u Santovu. Tišina velika, volimo u Santovu života, a tako i unuci. Unuci stalno bi došli, ali ne mogu tako često jer su istaknuti sportaši. Oni žive u Zagrebu i u Budimpešti, vaš sin. Moj sin Dalibor je u Budimpešti, on ima jednu ćerku, zove se Janica, a Dubravka kćerka, ona u Zagrebu, tamo je studirala ekonomski fakultet, tamo se udala i tamo sad i stanuju u Zagrebu, sad već stanuju. On je trener, a imaju 3 sina. Tomo, Marin i Zvone. I oni igraju nogomet? Zvone igra, on je najbolji. A Tomo, on igra košarku. Jučer su imali neku veliku borbu. Nisu postali najbolji, nego srebrno su dobili, dakle drugo Važno je da su dobili medalju. Pa da. I žalio što nisu pobjedili, a Marin, on je odbojku, a Zvone, on je nogometaš. Dakle, svi igraju od 3 od najvećih sportova, možemo kazati. A otac trener, dakle sport je tamo prva tema. A mi smo išli sa Dubravkom u isti razred u Peštov gimnaziju. Da, zajedno ste išli. Da. I tu treniraju. Kad dođe otac, strašno ih tjera trening. Dobro, trčat može i u Santovu. Pa da, idu stalno na sportsko igralište, idu tamo, se igraju i treniraju. Dakle, drago nam je. No. I sad onda možete vi postaviti jedno pitanje za našega sljedećeg gosta. Nepoznati prijatelju, jesi li djeci predao materinsku riječ? Jer ako jesi, onda ćeš mirno umrijeti. Ako ne, imat ćeš veliku grižnju. Zato ja želim da bude sve najbolje i da ti djeca znaju barem šokački, ako ne standardni jezik.
Toliko. Nadam se da je naša epizoda bila zanimljiva i za vas. Dosta puno smo saznali o stvaralaštvu i o istraživačkom radu Živke Mandića i o povijesti sela Santova. Ako vam se sviđa ono što ste čuli i gledali, dajte nam like i upišite se na kanal. Do sljedećeg javljenja lijep pozdrav i doviđenja.